sve što je bilo preselilo se unutra jer je ovdje naravno... Da vas pitan, treba li Splitu jedinstvo? U kojem smislu? Šta vi mislite, da li Splitu općenito, da li mu treba jedinstvo? Hvala Bogu da mu treba jedinstvo. Je li vi mislite da gradu Splitu treba jedinstvo? U svakom slučaju. A reci mi, jel ti misliš da je gradu Splitu treba jedinstvo? Upali. Evo, htio sam vas pitat. A evo ti Darije. Da vas pitan, šta vi mislite, da li svima nama treba jedinstvo? Normalno da nam treba. Ali treba biti u jedinstvu i proći kroz jedinstvo da bi znalo koliko ti to treba. Da li Splitu treba jedinstvo? Naravno da Splitu treba jedinstvo. Sestra i ja od malih nogu krenuli smo u to kulturno-umjetničko društvo. Tamo smo naučili puno o životu. Prve ljubavi su započete u tome društvu. Spojene. Spojene. I jednostavno opečatilo nam je život, tako da definitivno, naravno da nam treba. Znači, jedinstvo zaslužuje jedan lipi prostor u gradu Splitu. Znaš da nas izbacuju? Jel? Ponovo. Za te prostore, javite, kako je Dubrovnik svoga linđa, odnosno utka, napravio, tako je Split mogao napraviti, imati svoje društvo, imati jedno elitno društvo da prilaže ali svoj... Ali ti znaš, oprosti, jel ti znaš anegdotu, ne anegdotu, nego je to istina, da je jedinstvo stvorilo linđa. Jedinstvo je išlo u Dubrovnik održavati koncerte, jedan nakon 4 godine je dosadilo, onda su rekli, pa čekajte, zašto vi u Dubrovniku ne napravite jedan folklorni ansambl, ne da nas se putova stalno tamo vam. I onda su oni stvorili Linđo i danas Linđo je ustanova u kulturi grada Dubrovnika, ima proračun od 4,6 miliona kuna, a jedinstvo nema ni za kao. To je ova vlast koja se busa u prsi da voli kulturu, a kad im treba šta napraviti, onda... Nema ništa. Ja sam nadam ovoga gradonačelnika koji je stvarno ono, fetivi naše i jedna urbana osoba. Andro će to riješiti. Da bi to mogao Andro riješiti. Ja mislim konačno da je pravi čovjek sa pravom mjestu. Dosta mi više i stizim i sovizim da oprostiš. Ne mogu ti više te stvari. Sluša, idemo dalje jer ima nas puno izjedinstva. Za ovim stolom nalaze se ljubavni parovi u jedinstvu. Ko je ljubavni par, neka digne ruku. Meni je bio osnovni motiv to. Ja sam rekao, nema šanse da žena pleše kako ja sviram, osim u jedinstvu. Poznali smo se na jednoj zabavi, sticajem okolnosti, ja sam plesala u Kudu Dević. Nedo je bio u jedinstvu i jedina ispravna odluka je bila da ja kao plesačica sa manje staža dođem u jedinstva i nisam se nikad pokajala. Ja sam došao 90. godine iz Solinskog kulturno-umjetničkog društva u Darnik. On je došao. Ja sam došao, da. I onda smo 93. išli zajedno na turneju u Dansku. I od tad smo, tu smo se, ajde recimo, izbližili i to je to. Petljali. Mi smo došli jedinstvo skupa 76. godine kao 16-godišnjaci. Malo bili prijatelji, malo se družili. I zamuti. I onda je kliknilo. I onda je kliknilo. Nakon 8 godina. I bolje kad nego nikad. I šta je plod vaše ljubavi? Djeca su nam... Jedan plod ljubavi je tu negdje. Isto pleše u jedinstva. A drugi plod ljubavi je po zadatku negdje radi. I on isto se oženio sa curom koja pleše u jedinstva. I sad čekaju bebu koja će možda jednog dana isto biti u radi sporta sam ja došao u jedinstva kao ritmični sport i ritmika treba plesat. Došao u jedinstva i ostavio veslanje, a ostao u jedinstvo. I nisam žalio niti minute. Proveli smo stvarno jedno 7-8 godina intenzivno. Druženja, putovanja. Što ima puno svojih prednosti, nemaš ljubomornog momka doma koji šizi jer si ti na turneji s drugim momcima.
Je, a ima i minusa, je. Znali smo se od prije, ali u jedinstvu smo bili i prijatelji, i neprijatelji. Svi zaključili smo da je puno bolje biti prijatelji nego neprijatelji. I do dan danas smo najveći prijatelji u životu. Znači, isto smo se upoznali na jednom koncertu Filipa Devića i jedinstva. I normalno, ona je bila u Filipa Devića, ja sam bio jedinstva i uvjet je bio, ili ćeš ti vamo ili nema ništa. I normalno, to je bilo to. Evo, sad ti možeš nešto dodati. Nisam sve što govorili. I to je bilo to, ja sam prešla u jedinstvo i nisam se pokajala. I naše dvije kćerke plešu i dalje u jedinstvo. Bračni par ovo jedinstvo ima, koliko smo mi uspjeli rekonstruirati u našoj povijesti, preko 50. 50 bračnih parova i možemo reći da smo doprinijeli demografskoj obnovi Hrvatske. Da se sutra rodi, ponovo bi se vratio ovakvom društvu. Svaka čast sportu, svaka čast ostalim djelatnostima, ali ovdje mladi čovjek dobija nešto što na drugim mjestima nema. Dobija jedan izvanredan odnos, prvo druženja, drugo uvažavanja drugih osoba. Živi u odnosu muškarca i žene, dakle odnosi se uspostavljaju, neko te to servira praktički kroz rad i djelovanje. Jedinstvo je zaista jedno poduzeće. 400 ljudi, više od 400 ljudi u 6-7 sekcija tu radi svih uzrasta, od djece 6-7 godina pa do naravno veterana koji su u poznim godinama. Tu su naravno prije svega pažnja usmjerena na prvi ansambl i orkestar koji imaju najviše obaveza i prema kojima je zapravo sve cijela pažnja usmjerena jer oni nose trenutak društva u kojem jesmo. Završetkom Prvog svjetskog rata u Splitu nastupaju prilike koje do sada nisu bile viđene. Međutim, istovremeno se javljaju jaki radnički pokreti i kroz te radničke pokrete javljaju se i radnička pjevačka društva. Jedno od tih je i Kulturno-umjetničko društvo Jedinstvo sadašnje, koje u stvari tada nastaje kao socijalistički radnički pjevački zbor. Prvi nastup takvog zbora bio se u Splitu 1919. godine 20. prosinca u općinskom kazalištu. U kazalište je bilo premalo da primi sve zainteresirane da prisustvuju tom prvom koncertu. Jer to je bilo nešto novo, nešto neobično, da se u jednom zboru okupe radnici, težaci, ljudi koji nisu bili dobro stojeći, znači nisu se kretali u nekim visoko pozicioniranim krugovima, radnici, težaci, nadničari. Taj socijalistički radnički pjevački zbor nakon tog poletnog početka i zanosa nastavlja raditi u 20. godini, održava niz svojih koncerata u općinskom kazalištu i već tada na drugom, trećem nastupu kao gosti dolaze renomirani pjevači toga vremena i koji postaju članovi zbora. Među njima je bio čuveni splitski tenor Noe Matošić koji je u 2-3 navrata zajedno sa zborom nastupao i izazvao ovacije publike. Povijest odnosa Hrvatskog narodnog kazališta i jedinstva seže daleko u prošlost. Ne samo zbog fizičke blizine, već i zbog toga što su mnogobrojni umjetnici, velikani Hrvatskog narodnog kazališta, ali ujedno i jedinstva, počeli u našem ansamblu. Tako možemo na ovom zidu, svojevrstom Hall of Fame Hrvatskog narodnog kazališta u Plavom salonu, vidjeti umjetnike poput Josipa Hacea, koji je bio predsjednik zborovođa i doživotni počasni predsjednik jedinstva. Jakov Gotovac, koji je dugo dirigirao jedinstvom. Zatim imamo gospodina Noa Matošića, slavnog splitskog tenora, koji u prvim danima jedinstva surađivao sa našim ansamblom. Tu je gospodin Silvije Bomardeli, dugogodišnji zborovođa jedinstva i jedan od velikana Hrvatskog narodnog kazališta, ali naravno i jedinstva. Ovdje možemo vidjeti i velikanku Hrvatskog narodnog kazališta, primadonu balerinu, gospođu Anu Roje, koja je zajedno sa svojim životnim partnerom, Oskarom Harunšem,
potpisnica koreografije završnog kola iz opere Eros onoga svijeta, u kojem jedinstvo redovito sudjeluje u svim predstavama kojeg izvodi HNK Split. Odnosno početkom 37. godine sindikati odlučuju organizirati jedan veliki zbor na kojem bi se prikupljala pomoć za radnike koji je lošijeg imovinskog stanja. I 37. godine zborovi se okupljaju u Narodnom kazalištu u Splitu pod jednim imenom, a to ime je bilo Jedinstvo. Za prvomajski praznik, 1. svibnja 1945. Radnički zbor Jedinstvo ponovno se okuplja u Splitu i ima svoj prvi službeni nastup. Nedugo nakon toga donosi se odluka o osnivanju više sekcija pod okriljem sindikata, odnosno pod okriljem jednog novog kulturno-umjetničkog društva u Splitu pod imenom Jedinstvo. Tada nastaju baletna sekcija, glazbena sekcija, zbor mješoviti, ženski i muški zbor, glazba, limena glazba, da bi 1946. se osnovala i folklorna sekcija, koja je nakon toga i dan danas perjanica ovoga društva. Jedinstva u biti imamo jedne stadlane koreografije već desetljećima. Znači Vrličko kolo Branka Šegovića pleše se od 60. godina, Stari splitski plesovi također od 70. Vide Bagura, Linđo plešemo već više od 30 godina. Mi tijekom cijele godine plešemo i nastupamo i onda je vrlo teško uskladiti na primjer 90 koncerata koliko smo imali prošle godine sa novim repertoarom. Za posljednju koreografiju treba odvojiti nekoliko mjeseci da to bude uvježbano, a u biti tih nekoliko mjeseci praktički nemamo, jer imamo tijekom cijele godine nastupe. Orkestar Jedinstva ima široki repertoar. Do sad smo uradili i neke stilovi iz klasike, romantizma, na primjer i Beethovena, Mozarta i tako dalje. Zatim imamo i revijski program. Posebno se njeguje naša domaća i narodna i tradicionalna muzika, a između ostalog i kompozitori koji su iz naših krajeva ovdje. Prvenstveno recimo Ti Ardović je poznat operetski kompozitor i tako dalje. Prije je imalo Jedinstvo orkestar, ali ne u ovakvom obimu. Međutim, danas, s obzirom na našu školu mandoline i tambure i gitare, dobijamo stalno kadrove, nove, mlade kadrove. Naravno, odljev postoji, ali uvijek se obnavlja, ali za sada imamo tu sreću da imamo jedan izuzetno jak mandolinski orkestar. Čak mogao bih reći i na svjetskom nivou. Prva, druga, idemo. Prema našoj evidenciji, iz naše arhive i prema nekim procjenama, ali nisu to procjene, to su činjenice, da je kroz Jedinstvo prošlo preko 17.000 građana, stanovnika ovoga grada. Sad samo možete zamisliti koliko je to djece prošlo kroz naše prostorije i koliko je te djece završilo školu, našu gitara, folklora, mandoline
koji su naučili plesati, pjevati, svirati, a nisu se upustili u neke druge životne avanture. Kažu, ako nisi u jedinstva, onda si na drogi. Ja mislim da je to ima puno istine u tome. To su ljudi, djeca, mladi ljudi koji mogu biti zapravo samo na ponos i ovom gradu i ovoj državi. Onog trenutka kad se nađete negdje gdje oni sa hrvatskom zastavom u inozemstvu predstavljaju svoju zemlju i načine na koji oni to rade, način na koji se ponašaju ne samo na pozornici nego izvan pozornice, vrijeme koje slobodno provode na neki način promovirajući svoju zemlju u svakom trenutku, je nešto na što čovjek može biti samo ponosan. To je zapravo nešto zbog čega vrijedi sve ovo što se radi. Često sam zapravo roditeljima u našoj školi folklora znala kazati da je zapravo to druženje i prijateljstva koje oni stvaraju tu u kvalitetno provedenom vremenu, da je to ono najbolje što će oni ponijeti sa sobom za život. Osobito onaj detalj u kojemu oni zapravo, da bi jednu koreografiju izveli kako treba, moraju jako, jako željeti da i onaj lijevo i desno od njih to napravi jednako dobro. Samo ako svi zajedno na pozornici, držeći se za ruke, naprave nešto kvalitetno, konačni rezultat će biti izvrstan. Zlatne godine jedinstva bile su i 70. a pogotovo 80. i nakon toga turbulentne 90. godine. Znači, jedinstvo, folklorna sekcija jedinstva, prvi ansambl jedinstva je na svim mogućim velikim svjetskim festivalima nastupalo i tamo osvajalo vrijedne nagrade, uglavnom su to bila prva mjesta, prve nagrade. Možda ovo izgleda samo kao hrpa metala ovdje, ali te nagrade naše osvojene na raznim natjecanjima imaju za nas veliku vrijednost. I ovo je bila prva, odnosno druga turneja, išli su po Hrvatskoj i gori su išli po Istri, Opatija 48. Grupa članova folklorne sekcije, velika turneja po SFRJ Čović. Svi u Splitu hvale ansambl jedinstvo i kažu im i morate postojati. Ne, ali bez, tradicija se vjerno čuva, a tri točkice, ali bez materijalne podrške. To je kao danas to isto. Mislim. Ovo ti je televizija Vels 66. snimala emisiju o jedinstvu u Cardiffu. Viš, to su te slike. Ono poslije Royal Albert Halla. Oni su ih vidjeli tamo i onda su ih zvali na televiziju da dođu. Kao pobjednici Langolena bili smo pozvani od organizatora Britanskog folklora 66. godine da učestvujemo na njihovom tom festivalu. I mi smo zaista došli na taj festival u veljači 66. godine, gdje smo 5 dana izravno ravno nastupali u hramu britansko-engleske kulture, a to je Royal Albert Hall. To je nama bila velika čast. Možda ni onda, a možda i danas još neki nisu svjesni u kakvom smo hramu mi nastupali. A što ćemo s ovom arhivom? Uff. Ovo sve treba spakirati. Gdje ćemo šatim? Pogledamo. Za monografiju? Majko, šta je ovo? Kud jedinstvo, urudžbeni zapisnik. Super. E, vidi ovo. Langolen, 92. E, 92. E, to je više. To isto treba sami monografiju, ovdje se prvi put hrvatska zastava digla. Kud jedinstvo Kroacije, tako, 92. godina. To su sve ove nagrade, što je bilo. I 65. znači, pogledaj, jedinstvo 2 puta. Onda smo došli u Langolen i mi smo vidjeli sve zastave su na bili stjegovima osim Hrvatske. Koje onda ima Hrvatska, koje ima zastavu jednu. E, ali mi smo je nosili sa sobom i onda smo mi obisili, ja ne znam danas ko se popeo obisati u zastavu. Od značajnijih možemo spomenuti osvajanje 1989. velikog festivala u Bursi. Iste te godine osvajanje 3. medalje u Dijonu, brončane, ali te godine, iste te godine, 89. u istom tom Dijonu, jedinstvo osvaja Grand Prix Dijon. To je nagrada koju nijedan folklorni ansambl
iz bivše države, iz Hrvatske, nije osvojio. Kad je došao poziv za Dijon, sad je bilo pitanje kako ćemo putovati, smo morali naći prevoz. I ona je kazalište, imala jedan stari autobus, a nismo imali gdje staviti naše torbe, pa još folklorne torbe, pa instrumente, i sve se to stavilo na vrh autobusa. I kad smo došli u Mont Blanc za ući u tunel, toliko je bilo to visoko da je zapela onaj kontrabas i puka je. I međutim, još malo naprijed stane autobus. Svi smo morali izaći vanka, skarat borše, gurat autobus da bi on ponovo krenija i tamo negdje opet kad smo skušli izaći iz tunela, opet slaži sve gore, a to je bilo zabavno. Upravo je odlazak na turneje koje je bilo, nije jednostavno 3-4 turneje godišnje koje smo imali, 3-4 turneje, nije bilo jednostavno da naši đaci, studenti, pa i oni koji su bili radnici u nekim poduzećima, da jednostavno izostaju sa posla iz škole. Tako da je trebalo otići često u školu, pratiti njihove rad, ocjene, jer je to bio zavjet. Ili ćete biti dobar džak i ići na turneje, ili će vas neće pusti škola. A ovdje su s nama dvojica ljudi koji mogu reći da su presjek povijesti jedinstva. Jedan dugogodišnji predsjednik jedinstva, koji je, možemo reći, najveći predsjednik u povijesti jedinstva. I naš mladi kolega Frane Kus, koji nastavlja tradiciju velikih dirigenata u jedinstva poput Bombardelija, Hacea, Ljube Stipišića, Jakova Voltolinija, Jakova Gotovca. I evo, sad je Frane naš predsjednik umjetničkog savjeta, a prije mjesec dana je dirigirao u HNK u operi Seviljski brijač. Što i u mom planu i programu, a vjerujem i svih nas, je upravo to da maknemo jednu svojevrsnu, možda je pretežak izraz, stigmatizaciju kad se kaže kulturno-umjetničko društvo. Znate, obično se misli da je to nekakav teški amaterizam. A evo ono na čemu nastojimo, a to je upravo i dugogodišnja, možemo reći stogodišnja tradicija jedinstva, da je to društvo u kojem je struka na izuzetnoj važnosti, a ne nekakav amaterizam u negativnom smislu riječi koji bi značio nekakvu nestručnost, usputnost. Tako da, evo, trudim se nastaviti upravo taj slijed. A još jedna anegdota, kakve ti u stvari veze imaš s jedinstvom, kako ti, nisi ti pas Marsa u jedinstvu? Tako je, nikako. Kao dijete, šta si ti radio u jedinstvu? Kao mlađi, kao školarac, ja sam plesao u jedinstvu 7 godina, počeo sam još u osnovnoj školi. Svi smo ovdje svjedoci da smo se u vrijeme Joška Vrlička, našeg predsjednika, Boga mi naputovali, naosvajali nagrada i vidjeli svita i tako dalje. I okej, reci mi neka epizoda iz te tvog predsjedavanja jedinstva, koja ti je ostala ono usjećana, možda ono Langolen, šta je? Jedinstvo je jedan sinonim koji je neobjašnjen. To je jedna zaraza koja, kad jedan put stupiš u jedinstvo, onda ga zavoliš i nikad ga više ne možeš ne voljeti. Mnogo mladih ljudi je prošlo kroz jedinstvo u mojih 27 godina i to vrijeme je bilo na jedan način obogaćeno sa velikim pobjedama koje smo doživjeli na svim mogućim meridijanima i paralelama svijeta. Prošli smo svih 5 kontinenta u tih 27 godina. Osvojili smo sva moguća priznanja, sve moguće festivale, ali možda moj najdraži festival koji je bio osvojen je bio 92. godine kada smo osvojili prvu hrvatsku zlatnu medalju u folkloru, a to je bilo u Langolenu u Velikoj Britaniji. Bilo je vrlo teško. Bila je situacija kada je Hrvatska tek bila priznata i kada smo morali na jedan način jedinstvo staviti na poziciju da ostane i dalje jedinstvo. A i bilo je takvih konstrukcija u kontaktima sa određenim mjerodavnim ljudima koji su u tim trenucima obnašali i vrlo velike funkcije, koji su rekli da im se to kao sve što mi radimo sviđa, ali da imamo malo kompromitirano ime. Ali mi smo im odgovarali uvijek sa lakoćom da
to nas ne interesira, da mi ne možemo nikako prihvatiti tu sugestiju da jedinstvo neće biti promijenjeno pod nikakvu cijenu. A to smo na neki način dugovali svima onima prije nas koji su jednako tako to odbijali, da ostanemo pri tome da smo samo kulturno-umjetničko društvo jedinstvo. Niko od nas za ništa apsolutno nije bio plaćen, svi smo radili kao volonteri i dan danas ovi ljudi koji rade u jedinstva rade kao volonteri, znači bez prebijenog dinara, a jedinstvo je jedna velika, kako su već prije kazali, veliko poduzeće, velika firma i, i treba tu puno izdvojiti vremena i sebe. Nalazimo se ispred prostorija jedinstva, prostorija u kojem je naše društvo, naš ansambl boravi preko 70 godina. Ali vidite, lagano, svi su nas okupirali sa svih strana. Ovdje imamo kafić, gore imamo hostel, ovdje imamo apartmane. Sa svih strana su nas stisnuli. I dobili smo presudu o iseljenju, tako da nemamo neku perspektivu u budući. Naime, jedinstvo je u rujnu 2017. godine dobilo sudsku odluku, odnosno presudu o iseljenju. I šta ćemo sada? Generacije ispred nas, uprave, su imale isti taj problem kao što smo ga i mi sada dočekali. I oni su se borili kao i mi da dobiju neki prostor, da grad, županija, država, bilo ko, da nam pomogne da jedinstvo trajno smjesti i da jedinstvo napokon dobije prostorije koje zaslužuje. Prvi korak je pakiranje, fizičko pakiranje nečega u nešto. Znači, nošnje staviti u borše naše. Prvo sad čekati završni koncert. Nakon završnog koncerta, umjesto team buildinga, umjesto zahvale članovima, umjesto druženja, pakiranje. Tamo kutiju treba sve staviti. Mislim da smo Vrliku riješili. Znaš ti koliko nagrada grada Splita jedinstvo ima? Evo da ne znaš. A mislim, kao pričali smo o tome, ali kako kopamo po arhivi, ima toga... 11. Znači 11 nagrada grada Splita. Meni je bilo, ja sam mislim da imamo 9. Pa da ono kao bude ova u umjetničkoj 10, ali sad će biti 12. Možda ona neće dati. Jer nismo zaslužili. Neće da bi prosto nećete da bi ništa. Ništa, ajde ti to riješi ovo tu s njima, a ja ću probat vidit sa ovim veteranima za ove, dobro sam ti rekla, za vikendice, ove stvari, možda ljudi imaju. Bilo što, možda neko ima šupu ili nešto. Ajde, pošto ima već, plesat ćemo po vikendicama. Da se razumijemo, sudbina jedinstva je ipak u rukama naših članova, njih preko 450. I opstanak nije upitan, ali u jednom trenutku ćemo ipak postati beskućnici. Koji je moj motiv? Moj motiv su ta djeca, njih preko 300 koji su tu, jer ovi 450 imamo mi naših veterana i oni su mi motiv. Ali kad vidim njihova razdragana lica kad dođu u naše prostorije, kako plešu, pjevaju, sviraju, kako se okupljaju, kako se pronalaze prijatelji nakon pustih vremena, ponovo se nađu tu jedinstva, to je moj motiv. Moja djeca su tu, a u stvari svi članovi jedinstva su moja djeca i ja se borim za njih. Jer želim priuštiti ono što su prethodne uprave i prethodni rukovodioci jedinstva omogućili meni, a to je da proputujem cijeli svijet i upoznajem druge kulture, narode, jezike i običaje. U ime svih članova Kulturno-umjetničkog društva Jedinstvo, veliko hvala što ste prisustvovali i nadamo se da ćemo vas opet vidjeti na našim koncertima.
Emisija koju ste pogledali snimana je prije 18 mjeseci, prije godinu i pol dana u ljeto 2018. Evo nas sada, nakon toliko proteka vremena, došli smo do polovičnog rješenja. Naime šta, grad Split nam je dao prostor u Sinjskoj ulici, odličan prostor za naš food u snošnji. Za sljedeću godinu, kada gazimo 101. nadamo se da ćemo zajedno s gradom Splitom doći do konačnog rješenja za sljedećih 100 godina jedinstva.